Hvala što ste svojom nazočnošću ovim dolaskom zapravo i uveličali i dali još veći značaj ovome projektu koji je upravo ne samo sportski, nego sport je bio samo povod i on je i kulturni, povijesni, turistički i sve ono što će biti. Od ideje do realizacije 3 tjedna, ja ću još jednom ponoviti. Ovakav događaj je bio samo jednom, koliko ja znam, 2004. godine u Ateni, kad su Grci sa olimpijade odveli kuglaše u staru Olimpiju. Evo, mi smo se malo sitili pa smo rekli, ajmo i mi nešto napraviti kad imamo ovdje jedno jutro, kad smo vidjeli ideju. Moram reći da su svi oduševljeni, cijela Evropa, svi ljudi koji znaju ova slika. Da sam poslao Paviću, sinoć i županu, ona je već ovo je Wimbledon naš, kar ako oni imaju Wimbledon, mi imamo ovdje, neka dođu da i naučimo da mi imamo svoju kulturu i povijesti ovdje. Ovdje će se dogoditi jedan veliki događaj, Evropski bacački klub sa najboljim evropskim bacačima kugle i drago mi je reći ovdje među nama sa našim bacačem Filipom Mihaljevićem, jedinim favorita ovoga svega što će dati onda posebno. Izuzetno važan događaj i sam predsjednik Atletskog saveza bio je kod nas prošli tjedan, razgovarali smo o važnosti ovog bacačkog kupa. Nije mogla biti bolja pozicija, što reći. Mislim, na ovakvom jednom mjestu organizirati bacački kup i otići s ovakvim slikama u svijet, što će sigurno biti izuzetno dobro popraćeno.